Četvrta koji je podnio ostavku nakon tih uvodnih sedama poraza i nada se Bonatić da će ovdje Zagreb početi napokon osvajati neke bodove. Možda bi bod bio dovoljan za početak, s obzirom da smo već čuli od Srđana u početku emisije da tri posljednje plasirana kluba bi trebala napustiti društvo prvo ligaša u kojoj će se ne prihvati nastavak Lige 12, odnosno tako već dogovoreno, a prihvaćanje Lige 12 značilo bi neke nove vjetrove. Što se tiče postova, prstova na vratima Istre, Milić, Budičin, Čagaljić, Ušić, Sjeva na desno, Vodne, Istre, Vojta Korektora, već treba, pa Milić, Prvome, Trećec, Popak Jana, Sena, Istre, Prizman, Zagreba, Napadač, Medić, iza njegovu